Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o jeziku i kako jezik utječe na način na koji razmišljamo. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što odslušate reklame do kraja. Hvala vam za svu podršku mom kanalu i mom radu i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, jezik i kako on utječe, jel, na to kako razmišljamo. Vi kada pogledate, zapravo fantastično je, jel, što mi imamo, jel, govorni aparat koji proizvodi određeni zvuk, jel, i tim zvukom mi formiramo riječ koja ima svoje značenje. I ja sada, jel, govorim, izgovaram određenu riječ koju vi čujete i vi razumijete što ja govorim. Ali šta sam ja u naravi napravila? Ja sam svoju misao artikulirala, prevela u riječ, izgovorila kako biste ju mogli čuti. I znači, gledajući tako, fantastično je, jeli, da možemo govoriti, da se možemo izraziti i da se možemo, jel, razumjeti uz pretpostavku da razumijemo riječi. Znači, na taj način jezik je određeni konsenzus o značenjima. Jel? I što bolje poznajemo jezik, mi bolje možemo izraziti misli, koncepte i zapravo sve nijanse, jel, tih misli koje imamo. Znate, ima ona stara izreka, kaže, ljudi koji dobro misle, dobro i pišu. Ako pričamo, jel, o pisanju. Jel? Tako da, ali s druge strane, ljudi koji dobro pišu, dobro i misle. I držim da jedno vodi do drugoga i obratno. Znači, mislim da ne možemo tu ni razgovarati što je preteča čega. Međutim, možemo se složiti da je jezik, da su riječi jezik misli. I sad, zašto je to bitno? Vi kad pogledate, znači, na svijetu postoji 7000 jezika. Nažalost, oni nestaju, doći ćemo i do toga. Znači, postoji 7000 jezika, 7000 načina na koji izraziti misli. I onda, ako ne razmišljamo o tome, možemo pretpostaviti da su misli odvojive od jezika. Međutim, i tekako nisu. I zapravo su rađene istraživanja baš na tu temu i nalazi su fantastični i fascinantni. A ako pogledate primjere iz svog života, ako znate ljude koji govore druge jezike, znači materinje jezike, puno je tu, znači, znam da tu nas ima iz svih krajeva svijeta, vi možete, ako obratite pažnju, vi možete vidjeti da ljudi različito razmišljaju ovisno o jeziku. I onda će se u tom smislu postaviti pitanje koliko jezik oblikuje ne našu stvarnost, nego našu percepciju stvarnosti. Znači, što ti me hoću reći? Sve je jednostavno dok se mi držimo unutar gabarita jednog jezika, jel? Međutim, jednog jezika i srodnih jezika. Međutim, čim mi odemo u druge jezike, mi vidimo da tu na neki način fokus je stavljen na drugu stranu. Šta ti me želim reći? Znači, imate dobar primjer ljudi, to se spominje čak u filmu Eat, Pray, Love i u romanu. Međutim, ne odnosi se, jel, samo na Bali, odnosi se i na aboriđene. Zapravo, čini mi se, cijeli taj jugoistočni dio
zemljine kugle. To su jezici koji nemaju standardni izraz za smjer u smislu lijevo-desno, nego je njima sve definirano stranama svijeta. I njima je, oni nemaju onaj izraz kao što mi imamo di si šta ima, jel? Nego njihov, ajmo reći pozdrav, bi bio kamo ideš u smislu smjera. I onda osoba kaže idem prema sjeveru. I sad, to nama zvuči čudno. Međutim, šta za rezultat ima ovakav jezik? To su ljudi koji su uvijek svjesni strana svijeta. Jer im je to dio jezika i dio kognitivnog procesa. I za posljedicu toga, to su vam ljudi koji se uvijek dobro orijentiraju. Zapravo, to postane dio njih. I meni osobno je taj koncept bio toliko stran dok nisam razgovarala, mislim, kako je interesantno kako nam život da odgovore. Imala sam divnu priliku, imala sam jednog divnog kolegu koji je z Balija. I bili smo na jednoj lokaciji u tom trenutku, znači bili smo vezani na brodu i fakat nismo znali gdje smo i nešto nas dvoje uđemo u tu polemiku o jeziku. I ja njemu kažem, ok, zar ti stvarno uvijek znaš koja je strana svijeta, gdje si lociran? I on meni kaže, u naravi ne mogu reći sa sigurnošću da znam, ali uvijek nekako imam predodžbu gdje sam u smislu orijentacije. I ja onako nasumično pokažem u jednom smjeru, ja kažem, ok, koja je ono strana svijeta? I on meni kaže, ne znam, ali osjetim da je to istok. I nama kompas pokaže da je to bio istok. Ali šta je to interesantno? Kako je on rekao, osjetim da je to istok. Znači, na neki način taj jezik formira razmišljanje. Na neki način programira razmišljanje. Stavljanjem fokusa na određene pojavnosti, čovjek zapravo razvije te sinapse. Imate jako puno, zapravo baš imate zanimljivih primjera. Recimo, rodovi imenica. Mi smo skloni imenice opisivati sukladno rodu. I onda dobar primjer vam je most. Znači, most je, znači na hrvatskom i svim ovim našim jezicima, znači na hrvatskom, na srpskom, bošnjaškom, uvijek je taj most. I onda ja vas pitam, koje ćete pridjeve staviti uz imenicu most? Reći ćete, pretpostavljam, čvrst, moćan, stabilan, jel? I na neki način ti pridjevi su u biti muški princip. Na njemačkom imenica most je die Brücke, znači ženskog roda. I vi kad razgovarate sa Njemcima, oni će most opisivati kao lijep, elegantan, sofisticiran. Znači, na neki način to su ženski, ajmo reći, pridjevi ženskog principa. I mi možemo pretpostaviti da je to u biti rezultat roda te imenice, most. I kad pričamo o njemačkom jeziku, njemački jezik ima jednu meni osobno fascinantnu posebnost. Znači, u njemačkoj, zašto njemački jezik, znate, ono nekad ima jako dugačke riječi, tipo, ne znam, spaziergehen, jel, ići, jel, u šetnju, u špacir, ili, ne znam, selbstverständlich, samo po sebi razumljivo. Njemački jezik vam ima onaj princip, pravilo,
jedno značenje je jedna riječ, neovisno o dužini riječi. Na neki način Njemci imaju vrlo inženjerski jezik. I uistinu, ljudi kažu njemački jezik je težak za naučiti. Ja stvarno tu ću se usprotiviti i reći njemački jezik samo zahtijeva vrijeme. Ali njemački jezik je toliko precizno postavljen, posložen, da zapravo mu se samo treba posvetiti. Njemački jezik ima jako malo, ako uopće, mjesta improvizaciji. Za razliku od, recimo, talijanskog. Na talijanskom, ako ne znate riječ, vi ćete napraviti ovo. Italijani znaju šta ste rekli. Razumijete? Talijanski je jezik, recimo, improvizacije. Zato su Talijani jako veliki umjetnici, velike estete. Međutim, ono, kod njih će se sve nekako pokvariti u onom inženjerskom smislu. A nasuprot njih i Njemci, ako mene pitate, rade najbolje aute. Jer su inženjeri. I onda stvarno to ide u sukladno, jel, teoriji da jezik određuje način na koji razmišljamo. Vi kad kažete znači pokažite mi vrijeme, jel? U zapadnoj civilizaciji mi ćemo to vrijeme nekako ćemo napraviti u vremensku crtu koja će ići sa lijeva na desno. Zašto? Zato što mi pišemo sa lijeva na desno. Međutim, vi da istu stvar pitate Arape, Židove, oni će zapravo ići u drugom smjeru, zato što oni pišu sa desna na lijevo. Postoje teorije da su izvorno to bile nacije koje su imale više ljevorukih ljudi. Međutim, sad neću ići u tu digresiju, jel? Ali nama se možda čini nelogičnim pisati, jel, s desna na lijevo. Međutim, imala sam priliku, pričala sam isto mi je kolega bio, on je iz Egipta, znači arapski jezik, i on kaže, ali vi na zapadu nelogično pišete, jer kaže, mi krenemo iz širine, znači iz desna, i kao i dođemo u suštinu, znači iz širine u centar. I vi kad tako postavite stvar, vama je zapravo vrlo logično, ajmo reći to pisanje s desna na lijevo, ma kako se nama to čini naopako. I kad tako promišljamo, možda je zapadna civilizacija poprilično ohola u onom smislu da nameće nekako svoje standarde. A držim da je uputno biti otvoren za različita gledišta, za različita stanovišta, za različite pristupe. Jer na taj način mi razvijamo širinu promišljanja. Naš način je način na koji smo se mi naučili, isprogramirali. To njega ne čini ispravnim ili neispravnim. Držim da iz svih principa možemo naučiti nešto. Ali da bismo naučili, mi trebamo poznavati taj jezik. A kako upoznajemo jezik? Pa učenjem, čitanjem, slušanjem. Jezik je stvar sluha, ali u biti i vida, čitanjem. I ono što je, neću ići predaleko, ali ono što svi svjedočimo, znači jezici nestaju. Postoji podatak da tjedno jedan jezik nestane i dugoročno gledano mi ćemo možda izgubiti to bogatstvo sofisticirane misli koje nam jezik omogućava. Samo pogledajte emojije. Ljudi sve manje znaju definirati, opisati emociju, ali znaju frknuti emoji. Pa imate infografike, znate ono, to su one slike koje pokazuju sa jako malo teksta i puno slika da bi, znači objašnjavaju koncepte na način da ti koncepti bivaju razumljivi.
Tu sad možemo polemizirati. Infografika koliko god je u biti pojasni, prikaže strukturu. Međutim, s druge strane, na uštrb strukture mi izgubimo nijanse opisne. Ja se sjećam kad sam, moja generacija, kad smo mi išli u školu, nama su učitelji, nastavnici znali govoriti što se tebi treba sve nacrtati. Znači, to neko predstavljanje, pojednostavljeno predstavljanje se smatralo zapravo vulgariziranjem znanja i koncepta. Tako da, ma koliko je infografika dobra za strukturu temeljnu, za istinsko razumijevanje nama su potrebne nijanse, nama su potrebni detalji. A da bismo razumjeli detalje, potreban nam je jezik. Njegujte jezik, jer kad njegujete jezik, njegujete misao. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam što slušate reklame, hvala vam na svim komentarima, da pače iskomentirajte. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!